škola ima protokole po kojima postupa i jako je važno da zapravo se hitno reagira kada imamo saznanje o bilo kojem obliku nasilja. Najlakše je zapravo prepoznati fizičko nasilje, međutim ono što je malo teže prepoznati je to je psihičko nasilje i upravo što ste spomenuli to je ponekad češće kod djevojčica. Stručni suradnici jako puno ulažu truda na prevenciju vršnjačkog nasilja i prvenstveno na informiranje i na edukaciju mladih što oni mogu napraviti kada se nađu u takvoj situaciji. Puno truda ulažemo na to da oni znaju zapravo što će napraviti ako se nađu u takvoj situaciji i osnažujemo djecu promatrače jer učenici su u svakodnevnoj situaciji da promatraju svoje vršnjake kako se međusobno vrijeđaju, kako se međusobno ili udaraju ili sudjeluju u nekakvom provociranju i zapravo trebamo njih osnažiti da oni mogu svojim stavom utjecati da se ne ohrabruje nasilnik. Pa, nasilje zapravo ovisi od generacije do generacije. Mi smo imali sada jedan period zatišja gdje smo bili doista zadovoljni. Puno smo ulagali na prevenciju, već u prvim razredima se učenike obavještavalo i educiralo što mogu napraviti sve ako se nađu u takvoj situaciji. Međutim, činjenica je da se u svim školama ponekad dogode takve situacije, zato je važno da smo svi spremni reagirati, pa ne samo stručni suradnici, nego i nastavnici, a također i roditelji. Evo, nedavno smo imali sada jedan slučaj u kojem su se učenici posvađali u školi, a onda su sukob nastavili na kolodvoru, pa smo evo to intenzivno rješavali. Jako nam tu pomaže kad imamo suradnju sa roditeljima i zapravo smo to vrlo brzo uspjeli riješiti. Sukob se uspješno riješio i suradnjom drugih vršnjaka koji su evo bili spremni podijeliti informacije da se to nasilje zaustavi. Roditelji svi na temu zlostavljanja reagiraju burno i kad je dijete zlostavljač i kad je dijete žrtva. Jako je važno informirati roditelje da oni znaju što smo mi sve poduzeli i da se nudi pomoć i učenicima koji su činitelji nasilja i učenicima koji su žrtve nasilja. A kažem, uvijek se radi sa cijelim razrednim odjelom kako bismo ih jačali da oni zapravo pozitivnim ponašanjem utječu jedni na druge. Tako je, znači ovo su sad sve generacije koje su sve više i više na internetu i zapravo evo mi osobno u školi imali smo nekoliko primjera tako prijetećih poruka preko interneta, lažnog predstavljanja, prijetnje, dopisivanje. Tako da to je nešto što se moramo boriti svakodnevno danas s njim i teško je to zapravo i otkriti jer se djeca boje priznati prvo da su žrtve, a tek onda znači i oni koji su počinitelji da nešto o tome detaljnije kažu. A evo žrtve po, barem u našem slučaju, su djeca koja su više povučenija, koja se nisu dosta socijalizirala u svom razrednom odjelu i to su najčešće prvi razredi koji doživljavaju taj prilaz iz osnovne škole u srednju školu i zapravo su oni najčešće meta ovih starijih razreda, drugih, trećih. Mi smo trogodišnja škola, tako da imamo do trećeg razreda. Oni zapravo sve to relativno trpe u sebi, da zapravo oni koji to primijete sa strane, oni to prijave. Znači oni nisu ti koji će sami doći i reći ja sam imao problem koji trebam riješiti u razredu. Sad trebamo raditi na njihovom samopouzdanju, to je prva stvar koja im je nedostatak i zbog toga su zapravo oni vrlo laka meta onima koji su, imaju dosta samopouzdanja. Treba svakodnevno raditi s njima, pratiti njihov svakodnevni napredak, tako da im se daje podrška ne od strane samo nastručnih suradnika, nego treba uključiti i ohrabriti i njihove roditelje, tek onda kolege u razredu i ostale njihove vršnjake.